بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva hvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i salam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja, osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo dželle vala da nam tu svoju blagodat, dobrotu i milost poveća, da nam podari korisno znanje od kojeg ćemo se okoristiti i svoj život uskladiti po njemu, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući i mudri. Svaki trgovac koji nastoji biti uspješan, steći mnogo imetka, postići ugled i položaj na dunjaluku, pogotovo postići značajno mjesto kod uticajnih ljudi, biti omiljen u društvu, mora danonoćno da nadgleda svoje poslovanje, da svodi svoje račune, prevrće deftere i knjige. Pa ukoliko uvidi da su rezultati bolji od očekivanih, da je dobitak veći, da su rezultati bolji i veći od troškova, odlučuje da nastavi na takav način da posluje. Međutim, ukoliko primijeti da ne posluje na najbolji način, da će ući u velike dugove, moguće čak da će morati na kraju i da zatvori svoju radnju, odlučuje da prestane s takvim načinom poslovanja, da se posavjetuje sa drugima, sa ljudima koji su uspješni, uglavnom da na takav način više ne posluje. Na takav način svaki trgovac i svaki drugi koji se bavi dunjaličkim poslom, ukoliko želi ostvariti uspjeh. Svakako mi jesmo na dunjalku i mi trebamo da radimo također za dunjaluk, jer živimo na dunjaluku. Međutim, svaki vjernik i svaka vjernica, za razliku od drugih, mimo dunjaluka moraju voditi računa o svome ahiretu. Onaj koji želi uspjeh na ahiretu, onaj koji želi da zaradi mnogo dobrih dijela, mnogo sevapa na ahiretu, da ima. Onaj koji želi da postigne ugled kod Allaha subhanahu wa ta'ala, da bude omiljen u društvu meleka, da bude u društvu vjerovjesnika, šehida, iskrenih, dobrih, mora da nadgleda svakodnevno, danonoćno svoja djela. Mora da vodi računa o svojim djelima, o svojim riječima. Jer ovo je put sa kojeg nema povratka. I kada nastupi obećani dan, kada nastupi sudnji dan, nema više rada. Zato je prijeko potrebno da porazmislimo o svojim djelima. S čime ćemo to, s kakvim djelima sutra puniti našu vagu? Kao što nam je poznato, Allah subhanahu wa ta'ala u brojnim kuranskim ajetima govori o teškoj vagi i lahkoj vagi. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ u jednom od ajeta, فَاُلَيْكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ čija vaga bude teška, takvi će zasigurno uspjeti. Čija vaga bude teška, فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّادِيَ u drugom ajetu. On će živjeti udobnim, lijepim, zadovoljnim životom. Čija vaga bude lahka, ne bude imao mnogo dobrih dijela, imao loših dijela, pa ona budu brisala njegova dobra dijela, poništavala, on će tegobnim životom živjeti, živjet će u bezdan. Kako će to mjesto biti? To će biti džehennemska vatra. Kako Allah subhanahu wa ta'ala spominje u suri Al-Qarija i brojnim drugim kuranskim ajetima. Allahu poslanik alaihi salatu wasalam šalje Muaza ibn Džebela u Jemen i savjetuje ga kako da poziva stanovnike Jemena, jer oni već imaju određeno znanje, oni su sljedbenici knjige. Pa kaže, prvo ih pozovi da posvjedoče da nema drugog istinskog Boga osim Allaha. Pa ako ti se u tome odazovu, obavijesti ih da im je stavljeno u obavezu da klanjaju 5 dnevnih namaza.
Pa, na kraju kaže, obavijesti ih da je povratak Allahu subhanahu wa ta'ala zagarantovan. Povratak ili u džennet ili u džehennem. Mjesto na kojem će se vječno boraviti, s kojeg se nikada neće više otići. Zato, dakle, braćo, kada nastupi taj dan, što se zaradilo, zaradilo. Što nađemo na vagi svojih dobrih i loših dijela, našli smo. Nema više povratka. Zato, dakle, nasušna je potreba da vodimo računa o tim svojim dijelima još na dunjalku. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kome je zagarantovano najbolje mjesto na ahiretu. Svako veče, kada bi lijegao i učio određene dove prije spavanja, spominjao bi u dovi i molio Allaha subhanahu wa ta'ala da njegovu vagu dobrih dijela učini teškom. Poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Ashabi također. Čak oni koji su toliko razmišljali o svome ishodu na ahiretu, kada uđu u džennet, još uvijek u džennetu će spominjati svoja dijela. Odnosno, spominjat će dobra i loša dijela. Spominjat će vagu dobrih i loših dijela. Još u džennetu. Toliko im je ostalo to urezano. O čemu su toliko vodili računa na dunjalku, da će kasnije i u džennetu spominjati to. Koliko mi vodimo računa o tome? Braćo, nema povratka. Poznat vam je hadis kod imama Muslimom, vjerodostojnom. Hadisu se bilježi da kada stanovnici dženneta uđu u džennet, stanovnici džehennema uđu u džehennem, da će Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno glasnik od Allaha, povikati o stanovnici dženneta, doista Allah subhanahu wa ta'ala vam je dao obećanje kojeg želi sada da ispuni. Pa će na prvom mjestu reći, kako je to obećanje, zar nam našu vagu dobrih djela nije učinio teškom? Spominjat će. Zar nam vagu naših dobrih djela nije učinio teškom? Zar naša lica nije učinio bijelim? Zar? Pa nam je poznato šta će se desiti dalje, jel, iz tog hadisa, da će Allah dželle vala otkriti svoje plemenito lice i ništa bolje i ništa ljepše neće, jel, okusiti ni prije ni poslije toga. Ništa ljepše neće vidjeti do toga. Zato, dakle, u ovom večerašnjem predavanju, nije ga lahko pamtiti, ni malo, na bilo koji način trebalo bi bilježiti, govorimo o dijelima koja pune vagu naših dobrih dijela. Tas na kojem će biti naša dobra djela. Inša Allah, htjela sljedeće semce, doći ja, ako Bog da, opet sljedeće semce, uz Allahu dozvolu, sljedeće semce, ne, šehenes, doću ja, pa ćemo govoriti, inša Allah, htjela, o dijelima koja našu vagu čine lahkom, odnosno grijesima koji poništavaju dobra djela. Dakle, konkretno, i večeras, i inša Allah, htjela, naredne sedmice predavanja, što je god moguće, dakle, više da se zabilježi, jer to su djela koja će biti od posebne važnosti, posebne težine sutra na sudnjem danu na mizanu. Prije svega, po učenju ehli sunneta val džemata, sljedbenika sunneta Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, mizan sastoji se iz dva tasa kao i mizan vaga na dunjaluku. Mi, dakle, ne smatramo da je to nešto drugačije. Da je nešto drugačije, bilo bi nazvano nekakvim drugim imenom i opisano. Dakle, mizan kao i na dunjaluku, samo Allah dželle vala najbolje zna kolika je veličina te vage. Jer se spominju brojni hadisi u kojima se navodi da će biti stavljeno to i to na vagu. Da će biti stavljeno to i to na vagu. Pa kaže, između ostalog stoji u hadisu, kada je Nuh alihi salatu wasalam na samrti oporučio, naredio svome sinu određene stvari i zabranio svome sinu određene stvari. Pa je rekao, naređujem ti la ilaha illallah. Da se pridržavaš tih riječi. Doista, kada bi na jedan tas vage bilo stavljeno 7 nebesa i 7 zemalja, a na drugi tas vage je riječi la ilaha illallah, znanje, ubjeđenje, rad po njima, prevagnuo bi tas sa riječima la ilaha illallah. Kada bi na jedan tas vage bile stavljene 7 nebesa i 7 zemalja. Pa vam je također poznat hadis u kojem se spominje da će Allah dželle vala sutra na sudnjem danu ispred svih izvesti čovjeka, jednog od njegovih robova, i na jedan od tih taseva vage staviti 99 spisa u kojima su zabilježena njegova loša djela. Stoji u hadisu samo jedan spis, sidžil, samo jedna ta knjiga, samo jedan spis, toliko je velik dokle čovječiji pogled doseže. Dokle čovječiji pogled doseže, toliko je velika jedna knjiga u kojoj su bilježena njegova loša djela. I takvih 99 na jednom tasu. Nam otprilike
ne može čovjek odrediti niti zamisliti, ali može zaključiti da se radi o izuzetno velikoj vagi. I pored toga što je tako velika, bit će i tekako precizna. Kod nas na dunjalku, ili tako, sve što je nešto veće, sve je nepreciznije. Ne, ne. Kod Allaha dželle vale nije tako. وَنَدَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامِ. Mi ćemo na sudnjem danu postaviti pravedne terezije. Pravedne terezije koje će zasigurno vagati čak i onu zehru, što se kaže. Dakle, i čak i onu trunku dobra i loša djela, dakle, makar bila teška, velika ili mala, koliko jedna trunka bit će stavljena i na jedan i na drugi tas vage. Zato, dakle, trebamo voditi računa. Zasigurno sutra naša djela će biti vagana na ovakvoj vagi. I sutra ćemo biti prestravljeni, naročito oni koji ne budu dolazili sa dobrim djelima, sa sličnim djelima u kojima će biti riječ. Ako se sjećate predavanja o siratu, slično je, dakle, slični hadisi se spominju i za mizan, da će tada vjernici u tim trenucima, kada se budu vagala njihova djela, dobra i loša, osjećati strahotu, tegobu, bit će prestravljeni. Pa stoji, dakle, poznat vam je hadis Ajše radijallahu ta'ala anha, da je jedne prilike zaplakala. Pa je vidio Allahov poslanika alejhi selam plače, pa kaže: šta te rasplakalo? Kaže: prisjetila sam se džehennema. Allahov poslaniče, da li ćete sutra na sudnjem danu sjećati se vaših porodica? Pa je rekao Allahov poslanik alejhi selam: u tri situacije sutra na ahiretu, na sudnjem danu, čovjek se nikoga i ničega neće sjećati. Pa je spomenuo prva situacija, čovjek se nikoga i ničega neće sjećati kada se poviče evo knjiga. Kada se budu dijelile knjige, meni, tebi, petom, desetom, kada se budu dijelile knjige, hoćeš li dobiti u desnu ili ćeš dobiti u lijevu ruku? Čovjek će sve zaboraviti, samo će očekivati i gledati, priželjkivati da dobije u desnu, hoće li dobiti u desnu? Pitanje. Zatim, kada se budu vagala njegova dobra i loša djela i kada mu bude bilo naređeno da prelazi preko sirata, nikoga se neće sjećati. Zatim, od tih tegoba i tih strahota, slično kao kod sirata, kada se postavi terezija i pravedno se bude vagalo, meleki će upitati gospodaru: ko će se spasiti? Kada se sada svaka trunka vaga, sve što si učinio od dobra tu je, sve što si učinio od zla tu je. Pa će Allah dželle vala reći: spasit će se onaj kome ja dozvolim da se spasi, kome ja budem htio da se spasi. Pa će tada meleki reći: ibret nama, poruka nama, subhaneke ma'abednake haqqa ibadetik, neka si slavljen daleko od manjkavosti ti gospodaru, nismo te obožavali koliko smo trebali. To jest da se naš ibadet, ibadet meleka, da se vaga, ne bi nam bio dovoljan. Šta je s nama? Zatim vjernik i svaki drugi, kada vidi svoja dobra djela i svoja loša djela, čovjek htjeće da pobjegne. Makar imao i dobrih djela, kada vidi svoja loša djela, poželjet će da pobjegne. Kako Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori u suri Alu Imran. I mnoge druge, jeli, strahote koje će čovjek osjećati, jeli, tih trenutaka. Zato da bi čovjek bio smiren, da bi čovjek bio koliko toliko siguran, treba nastojati svoj život da provede u što, dakle, beričetnijim djelima. Odnosno, djela koja nisu tako teška, a koja se kod Allaha subhanahu wa ta'ala itekako mnogo vrednuju, odnosno sutra kod Allaha dželle vala na mizanu će biti itekako teška. Na dunjaluku nisu teška za uraditi, ali sutra itekako će biti teška na vagi vjernika. Zato se trebamo upoznati. I nije gubljenje, ama baš nimalo vremena, da čovjek provede dane i dane istraživajući takva djela, zatim da se posveti tim djelima. Mnogi od nas se pozabave nekim djelima od kojih možda nemaju mnogo koristi. Jeste, imaju, ali nemaju možda mnogo. Ali da čovjek se pozabavi i da se upozna sa dobrim djelima koja će posebno biti teška kod Allaha subhanahu wa ta'ala na vagi, i također na drugoj strani sa grijesima koji poništavaju dobra djela, to je, dakle, itekako prijeko potrebno. Pa da ne bi mnogo dužio, jer toga, dakle, ima mnogo, da otpočnemo, dakle, sa tim djelima pa koliko stignemo. Dakle, prvo djelo koje će biti itekako teško i koje je razlog da svako drugo djelo bude veliko, da bude više vrednovano od uobičajene nagrade koju bi čovjek, jeli, zaslužio da nije bilo prisutno ovo djelo. A to je, dakle, poznato. Iskrenost u riječima i djelima. Iskren nijet u riječima i djelima. Iskren nijet uvećava djelo ukoliko je ono malo, ali čovjek je imao iskren nijet,
to djelo može da naraste koliko je brdo Uhud, kako se često kaže u hadisima. I to je prva obaveza koja nam je stavljena. Prva obaveza, prvo što nam je Allah subhanahu wa ta'ala stavio u obavezu jeste iskreno obožavanje Allaha. Zatim je Allah subhanahu wa ta'ala propisivao druge ibadete. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu zakat. A nije im bilo naređeno osim da iskreno Allaha obožavaju kao pravi vjernici, da mu ispovjedaju vjeru, da obavljaju namaz, da izdvajaju zekat i. Zato dakle trebamo se podučiti iskrenoj namjeri, ispravnom nijetu. Kao što je rekao Abdullah ibn Mubarak, ponekada malo djelo zbog iskrenog nijeta narasta koliko je brdo Uhud, a ponekada ogromno djelo, tako veliko, zbog neispravnog nijeta, zbog pogrešnog nijeta, biva potpuno uništeno. Zato su naši prethodnici rekli, pozabavite se više nijetom, podučite se nijetu više nego li se podučavate djelima. Jer je nijet itekako bitan. Pa je rečeno također, ispravnost dijela ovisi od ispravnosti srca, a ispravnost srca ovisi od iskrenosti. Ako čovjek nije iskren, ne može da mu bude ni čisto srce. Ako nije čisto srce, onda dijela, makakva druga činio, neće mu koristiti. Jer je Jalla Vala rekao u suri Šuara, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana ništa neće vrijediti, niti imetak, niti potomstvo, vrijedit će čisto srce s kojim čovjek dođe na sudnjem danu. Na sudnjem danu. Ne može čovjekovo srce biti čisto ako nije iskren. Ako nije iskren. Pa pogledajte, brojna djela koja su učinjena iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala mnogo, mnogo više se vrednuju. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu u hadisu, jedan dirhem je pretekao 1000 dirhema. Jedan dirhem vredniji od 1000 dirhema. Pitaju ashabi kako? Kaže, čovjek je imao 2 dirhema. Čovjek je imao samo 2 dirhema. Pa je dao jedan dirhem, raspolovio svoj imetak i dao ga radi Allaha. A drugi je imao. Pa odvojio 1000 arku. Imao milione, pa odvojio 1000 arku. A ovaj je dao pola svoga imetka. Čisto radi Allaha subhanahu wa ta'ala, pa je njegov taj dirhem pretekao 1000 tuđih dirhema. U hadisu Suhejba Rumija radijallahu ta'ala kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, čovjekov dobrovoljni namaz obavljen na mjestu gdje ga niko ne vidi, gdje ga ne vide drugi ljudi, vrednije je 25 puta od tog istog namaza kojeg obavi na mjestu gdje ga drugi vide. Čovjekov dobrovoljni namaz, obavezan namaz nam je propisan u džami, u džematu. Čovjekov dobrovoljni namaz obavljen na mjestu gdje ga niko ne vidi, vredniji je 25 puta od tog istog dobrovoljnog namaza kada ga obavi na mjestu gdje ga drugi ljudi vide. Zato je propisano, to je pravilo, osnova, da se sunneti klanjaju kod kuće, da se na file klanjaju kod kuće. Upravo zbog ovoga, jer čovjek na fili može da ostane koliko može, koliko hoće, na seždi, kod nafile može da ostane. Kada klanjaš za imamom, ne moraš da ga slijediš, imam je postavljen da se slijedi. Allah subhanahu wa ta'ala ostavio nam je sunnete, prije, posle ostavio nam je nafile, da možemo da učimo koliko hoćemo da ostanemo na seždi. Pa čovjek, ako bi htio da ostane duže, a obavljao takav namaz pred drugim ljudima, možda bi ga ljudi pohvalili sa strane, možda bi to došlo do njega, pa možda bi malo počeo taj namaz da uljepšava radi njih. I onda dakle da mu to djelo bude poništeno. Dočim kad klanja, nikoga ne vidi. Ni njegova žena, ni njegova djeca. Radi koga klanja? Radi Allaha dželle vala, zasigurno. Zato je taj namaz itekako vrijedan. Također, poznat vam je hadis gdje se govori o vrijednosti namaza u džematu. Jedan od hadisa, brojni hadis koji govori o namazu u džematu i njegove vrijednosti. Pa u tom citatu spominje se, a namaz čovjeka kojeg čovjek obavi u pustinji ili na njivi, daleko od pogleda drugih, nikoga ne vidi. I nikoga nema u toj pustinji ili u okolini te njive da slavi i veliča Allaha subhanahu wa ta'ala, vrijedan je koliko 50 namaza obavljenih na drugom mjestu. Ko te tjera, ko te natjerao, radi koga klanjaš tu? Nema nikoga da spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, ali imaš ti. I straha od Allaha subhanahu wa ta'ala, nalaziš se na tom mjestu, vakat je došao, klanjaš. Zato je taj namaz toliko vrijedan. Jer je obavljen zasigurno, iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala.
Zato, dakle, osnova je živi bili, dakle, svi oni sunneti koji se mogu klanjati kod kuće, klanjajte ih kod kuće. Poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam kaže, vaši najbolji namazi jesu namazi koji se obave, koje obavite u vašim kućama, osim obaveznih namaza. Čak su bolji i od tih namaza u ovom mome mesčidu. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, a namaz obavljen u njegovom mesčidu je koliko 1000 namaza obavljenih u drugom mesčidu. Ali dobrovoljni namaz je najbolje obavljati u svojoj kući. Dobrovoljni namaz najbolje obavljati u svojoj kući. Zašto? Da ga čovjek sakrije od pogleda drugih, da ostane duže na tim namazima i slično. Zato su naši prethodnici govorili veličanstvene riječi. Upravo zbog ovoga, o tome ćemo ako Bog da govoriti na sljedećem predavanju, koliko treba sakrivati djela, dakle, od rija, pretvaranja. Kaže Ebu Sulejman Darani, rahimahullahu ta'ala, sakrivajte svoja dobra djela više nego što sakrivate svoja loša djela. Niko ne bi volio da se čuje za njega, da se pročuje za njegova loša djela. Niko od nas, svi griješimo, sigurno, nema toga koji ne griješi, koji ne kaže nešto, ne pogleda, ne učini što je zabranjeno, sigurno. I ne bi volio da neko drugi, pogotovo oni malo učeniji, koji kotiraju kod ljudi, jel, da se čuje za njih, oni čine grije, Bože, sačuvanemo, da neko sazna to o meni. Ali kaže Ebu Sulejman Darani, više sakrivaj svoja dobra djela, više krij svoja dobra djela. Zašto? Zato što čovjek može, ukoliko pogotovo dobro učini djelo, posebno vrednovano kod Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga učini još radi nekoga, da uljepša to svoje djelo. Zato nemojmo nikada zaboraviti onaj hadis, često ga spominjem gdje god, zato što je ibret u njemu veliki. Ebu Hurere radijallahu ta'ala, koji prije nego li izrekao taj hadis, 3 puta je padao u nesvijest. 3 puta je padao u nesvijest zbog sadržine tog hadisa. Da bi 4. puta, kada bi došao u sebi, spomenuo 3 kategorije s kojima će se potpaliti džehennem. Kategorije koje će biti prve bačene u džehennem, s kojima će se razjariti džehennem, pa je spomenuo onoga koji je poginuo na Allahovom putu, dao svoj život. Zatim onoga koji je podijelio sav svoj imetak. Zatim 3. koji je podijelio svoje vrijeme, odnosno trošio svoje vrijeme u sticanju šerijatskog znanja i dijelenju, davanju, podučavanju drugih tom šerijatskom znanju. Međutim, 1. borio se da se kaže kako je junak, pa je rečeno na dunjaluku. Htio je hvalu da se govori za njeg, o njemu da se govori kako je junak. 2. podijelio sav svoj imetak da se kaže kako je darežljiv. I 3. da se kaže kako je učen, pa je to rečeno na dunjaluku. Za ahiret ništa im nije ostalo. Pa Muavija radijallahu ta'ala, kada je čuo ovaj hadis, počeo je da plače. I plače. I plače. Oni koji su bili u njegovom prisustvu, kaže, pobojali smo se da će umriti. Da će ispustiti dušu. Koliko plače. Pa je obrisao svoje oči i rekao, ako je ovakav slučaj sa ovim kategorijama koje su činile najbolja djela, šta je onda kakav je slučaj sa drugima? Šta će biti sa drugima? Zato, dakle, čovjek treba skrivati što je god moguće više svoja dobra djela. Također, poznat vam je slučaj, u hadisu se navodi slučaj žene iz prethodnih naroda, iz Benu Israila. Žena koja je prolazila pored bunara i kod bunara je našla psa. Kako dahće, isplaženog jezika. Pa zaključila da je žedan taj pas. Pa je sišla u taj bunar. Skinula jednu svoju cipelu, nasula u nju vodu, u tu cipelu. Stavila cipelu u usta. Žensko, zatim se izverala. Izašla iz bunara i napojila psa, ponovo obukla svoju cipelu, nastavila svojim putem. Nigdje se u hadisima ne navodi da je ona obavijestila nekoga o tom slučaju. O ovom slučaju obavijestio nas je Muhammed alejhi salatu vesselam, Allahu poslanik od Allaha. Učinila iskreno radi Allaha. Kao što kaže šejhul Islam, mnogo spominje ovaj hadis, vraća se na njega i kaže, ovo je dokaz da je ona to iskreno učinila. Napojila psa iskreno. Jer mnoge su, kaže, one koje poje pse i poje ljude, ali u hadisu se kaže da joj je Allah subhanahu wa ta'ala oprostio taj blud kojeg je činila prije toga. Zbog ovoga što je napojila psa, ali iskreno, radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Dobro, da ne duljimo dalje. Lijepo ponašanje, 2. djelo. Nakon iskrenosti u riječima i djelima, svim riječima i svim djelima, lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje. Došlo je u hadisu Ebu Derda radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao, ništa teže na vagi vjernika na sudnjem danu neće biti od lijepog ponašanja.
Ništa teže na vagi vjernika na sudnjem danu neće biti od lijepog ponašanja. Dakle, jasan dokaz da će lijepo ponašanje imati, dakle, posebnu težinu, ogromnu težinu sutra na našoj vagi. Zato, dakle, gledajmo da uljepšamo svoje ponašanje. Prema svima da se ophodimo na najljepši mogući način. Da bismo pokazali i dokazali kakva je naša vjera. Lijepo ponašanje nam je naređeno, lijepa riječ. Lijepo ophođenje nam je naređeno, a ne, dakle, to je naš izbor, hoćemo li se prema nekome ophoditi ili ne. Allah subhanahu wa ta'ala svima nam je naredio da se lijepo ophodimo. To je ibadet, to se čini radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ne iz svojih prohtjeva i strasti. Zato, dakle, nastojimo da se na takav način ophodimo. Zatim, kao što je Allahov poslanik alejhi selam, iako ga je Allah dželle ve alaha spomenuo i rekao da je on na posebnom stepenu morala, je li tako? Wa innaka la ala khuluqin azim, doista si ti na posebnom stepenu morala. On, Allahov poslanik alejhi salatu selam, kad god bi se pogledao ogledalo, kad bi se vidio ogledalo, dovio bi Allahu subhanahu wa taala da mu Allah, kao što je uljepšao njegov izgled, uljepša njegovo ponašanje, iako je bio na posebnom stepenu morala, na visokom stepenu morala. Dakle, mi bismo trebali se podučiti, ali prije svega, dakle, moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da uljepša naše ponašanje, da saznamo kako se lijepo obhoditi prema svima, da se družimo sa ljudima koji se lijepo obhode, jeli ne bili ostavili utjecaja na nas i slično. Zatim, treće dijelo, suzbijanje srdžbe radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Suzbijanje srdžbe radi Allaha subhanahu wa ta'ala sutra će biti posebno nagrađeno, kako je došlo u hadisu Abdullaha ibn Omera radi Allahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, nema ni jedne gorčine ili dijela koje u sebi nosi gorčinu, a da neće biti više nagrađeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala kao što je savlađivanje srdžbe radi Allaha. Srdžbu nije lahko sputati. Nije lahko savladati svoju srdžbu. Pogotovo kada si u mogućnosti da iskališ se, da svoj bijes, svoj gnjev izneseš. Ništa te ne sprečava do Allah subhanahu wa ta'ala. Pa tada suzbiješ tu svoju srdžbu, pokažeš koliki si junak. Nije junak, kako je došlo u hadisu, onaj koji druge obara i savladava, već je junak onaj koji se savlada u srdžbi. Ibret, naši prethodnici govorili su, subhanallah, nikada nisam ništa rekao u srdžbi zašto bih se poslije kajao kada me prođe srdžba. Nikada u srdžbi nisam ništa rekao zašto bih se poslije kajao. Mi u blagostanju, noga preko noge u rahatluku, govorimo mnoge riječi za koje se poslije kajamo. Za koje se poslije kajamo. A ovdje je razlika između nas i njih. Jesmo ljudi kao što su oni bili ljudi. A što se tiče imana, nikada ih nećemo stići. Allah najbolje zna. Nikada u srdžbi ništa nisam rekao zašto bi se poslije kajao. Savlađivali su svoju srdžbu. Zatim, od dijela koja će biti posebno vrednovana kod Allaha subhanahu wa ta'ala na vagi, na sudnjem danu, jesu praćenje i klanjanje dženaze namaza. Praćenje i klanjanje dženaze namaza. Došlo je u hadisu Ubeje ibn Kaba da je Allahov poslanik alihi salatu islam rekao, ko bude pratio, slijedio dženazu sve dok se ne klanja, pa i klanjao, zatim je ispratio do mjesta, sačekao sve dok, dakle, u potpunosti se ne ukopa, umrli, jeli, sve dok se ne završi s njim, imaće nagradu dva kirata. Imaće nagradu dva kirata. Pa je upitan Allahov poslanik alihi salacom, šta je to kirat? Koliko je to nagrada? Pa je rekao, koliko kirat iznosi koliko je brdo Uhud. Kirat. Ta nagrada je veličine, težine koliko je brdo Uhud. A brdo Uhud je koliko? 8 km dugo, kilometar i 48 metara visoko. Ne znamo, ovdje u Sarajevu možda poznajete tu destinaciju, koliko je to. Uporedite se. 8 km, kilometar i 48 metara. Brdo Uhud. Ko bude pratio dženazu i klanjao, ima jedan kirat. Dalje, nakon što klanja, ode do kabura i prisustvuje ukopu umrlog, sve dok se u potpunosti, kada se zagrne, završi se, proučiš dovu i niz put. Na ostalima ne ostaješ, aktivnostima. Jeli? Imaš nagradu od dva kirata. Prenosi se slučaj Abdullaha ibn Omera, kada je čuo za ovaj hadis, nije vjerovao.
Kaže, idi i pitaj majku vjernika, je li doista tako? Ajša radijallahu ta'ala anha, idite i pitajte, je li doista tako? Pa kada su otišli i vratili se sa potvrdom, da, tako je, kaže Abdullah ibn Omer, mnogi su nas kirati prošli. Jer bi znali pojedini samo da odu, da klanjaju dženazu i svojim poslom. Ne bi odlazili do kabura i prisutovali, jeli, u kopu. Dakle, nije mnogo teško na dunjaluku učiniti ovo djelo, ali će i itekako biti, jeli, teško na ahiretu. Zatim, peto djelo, klanjanje noćnog namaza. Da čovjek klanja noćni namaz. Poznato nam je iz brojnih vjerodostojnih hadisa kod imama Muslima i drugih, da je noćni namaz najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Da je noćni namaz najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Kada je upitan Allahov poslanik alejhiselam u tim namazima, najboljim nakon obaveznih namaza rekao je as-salatu fi džawfil lejl. Namaz u dubokoj noći. Namaz koji je skriven. Pa Ibn Ređeb el-Hambeli i mnogi drugi kažu zašto je to najvrijedniji namaz upravo zbog ovoga što je skriven. Upravo sunneti sabahski, podnevski, akšamski, jacijski nisu toliko skriveni. Vidite tvoja žena, vidite tvoja djeca, ustaju i oni klanjaju. Ali noćni namaz može sakriti od svakoga. Od svojih ukućana može sakriti. Da te ne vidi, da obaviš. Jeli? Pa došlo je u hadisu Temima Endarija radijallahu talan da je rekao Allahu poslanika alihi salatu wasalam, ko prouči 10 ajeta u noći, bit će mu data nagrada poput kintara. Dakle, ogromna nagrada, velika nagrada, kintar, ogromna nagrada. U ovom hadisu doista ne navodi se noćni namaz, ali u drugom hadisu se spominje ko bude klanjao noćni namaz sa 10 ajeta, neće biti upisano nemarne. Ko bude klanjao namaz, noćni namaz sa 100 ajeta, bit će upisan one koji ponizno stoje pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Ko bude klanjao noćni namaz sa 1000 ajeta na noćnom namazu da prouči toliko, bit će upisan one koji će biti mnogo, mnogo nagrađen. Dakle, da čovjek ustane na noćni namaz pa da klanja najmanje 2 rekata sa 10 ajeta, imat će ogromnu nagradu. To nije teško. Najbolje bi bilo kada bi ga mogao sakriti i da imaš, dakle, iskrenost. Pri tom, jeli, namazu što je god moguće veću, ako Bog da, to djelo će biti i više vrednovano kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali ako ne možeš, onda nemoj propuštati noćni namaz, makar da klanjaš 2 rekata prije nego li zaspiš. Prije nego li zaspiš. Vrijeme noćnog namaza jeste najbolje tada, ali može se klanjati odmah nakon jacije, može se klanjati pred spavanje ili i slično. Zatim, u našoj lijepoj vjeri imamo djela koja ukoliko se učine, imaju vrijednost noćnog namaza. Došli su brojni hadisi, šerijatski tekstovi u kojima se spominje ko uradi to i to, kao da je cijelu noć probdio namaz. Ili bit će mu upisano kao da je klanjao noćni namaz i slično. Pa ako čovjek iz određenih razloga nije u mogućnosti da klanja noćni namaz, može da učini neko od ovih dijela. Pa će imati nagradu noćnog namaza, a noćni namaz će biti težak na vaki. Pa jedno od tih dijela je klanjanje jacije namaza u džematu i sabah namaza u džematu. Došlo je u hadisu, ko klanja jaciju namaz u džematu, bit će mu upisano kao da je pola noći proveo u namazu, noćnom namazu. Ako klanja još i sabah namaz u džematu, bit će mu upisano kao da je klanjao cijelu noć, kao da je probdio cijelu noć u namazu. Zatim je došlo u hadisu, jeli, dakle ovo je 6. djelo. Ako vodite računa o redoslijedu, ovo je 6. djelo. Dakle, djela koja imaju vrijednost noćnog namaza. 5. djelo je bilo noćni namaz, zatim djela koja imaju vrijednost noćnog namaza, pa, dakle, jedno od tih djela je klanjati jaciju i sabah namaz u džematu. Zatim klanjati 4 rekata prije podnevskog farda. Klanjati 4 rekata prije podnevskog farda, da se trudimo, da ustrajavamo u klanjanju 4 rekata sunneta. Jeli, kada se kaže 4 rekata se klanja, misli se 2-2. Misli se 2 po 2, a ne dakle 4. Kako se prenosi od Ebu Saliha radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao 4 rekata prije podne vrijedna su ili jednaka su noćnom namazu. 4 rekata prije podne, podnevskog farda, jel kad se kaže podne, podnevskog farda, jednaka su, imaju vrijednost noćnog namaza. Noćnog namaza. Zato bi Allahov poslanik alihi salatu wasalam, ukoliko bi s opravdanjem ne bi klanjao tih 4 rekata prije podne,
prije podnevskog farda kasnije naklanjavao. Ako bi bio spriječen, ne bi stigao da klanja te sunnete, a vrijeme bi bilo i kametu, je li klanjao bi fard, pa bi kasnije je li naklanjavao te sunnete. Zatim, klanjanje teravih namaza za imamom, sve dok imam ne završi u potpunosti sa namazom, sa teravijom, ako klanja vitr i sa vitrom. Nije od sunneta da se nakon 8 rekata izlazi ako imam klanja duže. Jer je došlo u hadisu. Došlo je u hadisu. Hadis je sunnet. Došlo je u hadisu ko klanja za imamom hatta yansarif. Sve dok imam ne ode. Sve dok ne ode sa svoga mjesta. Dakle, sve dok u potpunosti ne završi sa namazom, bit će mu upisano kao da je cijelu noć provodio u namazu. Kao da je cijelu noć proveo u namazu. A oni koji pravdaju se pa kažu ne, 8, dobro, klanjaj tih onda 8 onako kako je klanjao i poslanik alejhiselam 8. Ne možeš po tom hadisu raditi sigurno. Kako je on klanjao 8 rekata. Ali možeš raditi po ovom hadisu, radi po ovom sunnetu. Gdje je rekao, ko klanja za imamom, sve dok imam ne završi, bit će mu upisano kao da je klanjao cijelu noć. Zatim, proučiti 100 ajeta, koje je 4. dijelo koje ima vrijednost noćnog namaza. Proučiti 100 ajeta iz Allahove knjige noću. Proučiti 100 ajeta iz Allahove knjige iz Kur'ana i Kerima noću. I to je taj noćni vird za vjernika. Dakle, navečer prije spavanja da vjernik prouči 100 ajeta iz Allahove knjige. Došlo je u hadisu Temima Darija da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam ko prouči 100 ajeta iz Allahove knjige noću, bit će mu upisano kao da je klanjao noćni namaz. Bit će mu upisan noćni namaz. Ko prouči navečer 100 ajeta, bit će mu upisano kao da je klanjao noćni namaz. Ja. Stotinu ajeta. Dakle, trebamo se truditi to. Dakle, pogotovo oni koji dobro znaju učiti Kur'an, pogotovo oni koji pamte Kur'an, da prouče tih 100 ajeta, neće im uzeti mnogo jeli, vremena. Zatim, ako ne možemo ni to, ili oni koji ne znaju da uče Kur'an, oni koji ne pamte mnogo iz Kur'ana, ne pamte 100 ajeta, a željeli bi, dakle, ovu nagradu noćnog namaza, neka prouče zadnja dva ajeta iz sure Al-Bekara. 5. djelo, dakle, koje ima vrijednost noćnog namaza, zadnja dva ajeta iz sure Al-Bekar, amen ar-rasul i la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Do kraja, jel, ta dva ajeta. Došlo je u hadisu, Ebu Mes'uda radijallahu ta'ala, da je rekao Allahu poslanika alihi salatu wasalam, ko prouči zadnja dva ajeta iz sure Al-Bekare, bit će mu dovoljna. Jeste, oko ovih riječi bit će mu dovoljna, razišu se komentatori. Ali Hafiz ibn Hajar u svome fethu kaže da je najpreče da se protumače ove riječi bit će mu dovoljna kao bit će mu dovoljna za noćni namaz. Bit će mu zamjena za noćni namaz. Bit će mu vrijedna koliko je noćni namaz. Kaže Hafiz ibn Hajar i spominje jedan od citata ovoga hadisa u kojima se baš doslovno spominje imat će nagradu noćnog namaza. Zatim, također lijepo ponašanje. Opet ponavljamo lijepo ponašanje. Na mnogim mjestima trebalo bi ponoviti lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje ima vrijednost noćnog namaza. Jer je došlo u hadisu, je li tako, onaj koji se lijepo obhodi ili koji ima lijepo ponašanje sa svojim lijepim ponašanjem dostiže deređe, stepene, es-sa'ima, el-qa'ima, onoga koji stalno posti i onoga koji stalno klanja. Kada se poredi post i namaz, misli se na noćni namaz. Po dani se posti, a po noći se klanja. Kada se, gdje god se u hadisu spomeni post i namaz, dobrovoljni post jeli, i namaz, misli se na jeli, dobrovoljni post i noćni namaz. Pa došlo je dakle u ovom hadisu, doista čovjek sa lijepim ponašanjem, svojim lijepim ponašanjem dostiže stepene onoga koji stalno danju posti i onoga koji stalno noću klanja. Hoće li neko reći zbog čega? Da li bi neko mogao zaključiti? Zašto onaj koji ima lijepo ponašanje ima nagradu, vrijednost onoga koji stalno posti ili onoga koji stalno noću klanja? Zašto je lijepo ponašanje jednako po nagradi ili vrijedno noćnom namazu i dobrovoljnom postu? Ima ovako išta što bi se moglo povezati, reci. To što onaj koji stalno posti i stalno klanja, najljepše mu je ponašanje. Stalno je na namazu, stalno je u postu. Boga mi vari koji klanjaju postel. Nisu baš. Nisu prema svojim bližnjima, kamoli prema daljnjima. Reći Hadija. Lijepo ponašanje i obhođenje sa ljudima izvučenje se svakakvih problema. Svaki ćemo biti cijenjeni i respektovani. A onaj ko klanja noć, a lijepo se ne ponaša, to
Ta konstatacija je dobra, ali nije odgovor na moje pitanje. To je na mjestu. Odnos prema Allahu i prema ljudima su dvije komponente za uspjeh. Ono, je ovo umjeno svijet. Dobro, zašto nije neko drugo djelo spomenuto uz post i noćni namaz? Zašto lijepo ponašanje? To je moje pitanje. Zašto je ovdje spomenuto lijepo ponašanje uz post i namaz? Kao što je teško postiti i teško ustrajavati u noćnom namazu, pogotovo cijelu noć klanjati. Pa kažu, dakle, u komentaru Ibn Ređeb el-Hambeli i drugi, kao što je čovjek mora da se bori sa svojom dušom, da svaki drugi dan posti, nije dozvoljeno svaki dan posti. Svaki drugi dan posti, najbolji post, svaki drugi dan da posti. I kao što čovjek mora se boriti sa svojom dušom da ustaje svaku večer i da klanja. I to ne kratko, već dugo. Isto tako, pogotovo u našem vremenu kad smo svi podivljali, teško se lijepo obhoditi prema svim ljudima. Teško se lijepo obhoditi, čovjek se mora boriti sa svojom dušom da svoje prohtjeve, svoje strasti, čovjek te pljunuo, čovjek ti rekao nešto što ne dolikuje, moraš preko toga prići i lijepo se obhoditi. Zbog toga, dakle, Allah ne bi zna, spominju komentatori, spomenuto je ovdje lijepo ponašanje. Nije ga lahko prema svima manifestovati. Kao što nije lahko onome stalno da posti, jeli i onome jeli stalno da klanja. Allah najbolje zna. Uglavnom, dakle, lijepo ponašanje, čuli ste u ovom hadisu, dakle, hadisu Ajše radijallahu ta'ala anha ima vrijednost noćnog namaza. Zatim, u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala anha kod Buharije, kod Muslima, kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, onaj koji bude ispunjavao potrebu udovice i siromaha, poput je borca na Allahovom putu, mudžahida na Allahovom putu, onoga koji stalno posti i onoga koji stalno klanja. Onaj koji stalno klanja, misli se na noćni namaz opet. Dakle, sedmo djelo koje ima vrijednost noćnog namaza, ispunjavanje potrebe prije svega udovice, siromaha, kako je došlo u hadisu, Allah najbolje zna, dakle, i svakog drugog koji ima potrebu. Da ga hizmetiš, da mu nastojiš pomoći da ostvari tu potrebu, imaš vrijednost noćnog namaza. A Allah najbolje zna. Svaki od nas u svojoj familiji ima neku ženu kojoj je muž umro, stariju, tetku, ili koga već. Dakle, u familiji sigurno imamo nekoga. Žensku osobu koja je izgubila svoga muža, koja je udovica. Pa evo, dakle, prilike da zadobijemo ovu vrijednost koja će kod Allaha subhanahu wa ta'ala opet biti još vrijednija. Ovo djelo koje će kod Allaha subhanahu wa ta'ala biti vrijednije. Također, siromaha na svakom koraku imamo. Pa dakle, da im pomognemo da ispune svoju potrebu, jer time možemo postići ovo ogromno djelo. Zatim, posebno djelo i hadisi veličanstveni koji govore o tome, pridržavanje i pokazivanje lijepog ponašanja, odnosno pridržavanje za adabe ili adaba lijepog ponašanja prilikom odlaska na džumu i prisustvovanja hutbi, ima vrijednost posebnog noćnog namaza. Ha? Da vam poznat hadis. Hadisu je došlo, ko na dan džumi okupa se, porani, omeša, volem jerkeb, ide pješke, a ne sa prijevoznim sredstvom. Vodena minel imam i približi se imamu i sluša imama. Ne razmišlja o nečemu drugom, niti progovara o nečemu drugom. Sluša pomno imama, razmišlja onome što on govori. Za svaki korak će mu biti upisana godina dana posta i godina dana namaza. Allahu akbar. Ko se na dan džume okupa i porani, ne 5 do 12 ulazimo u džamiju. Pa će ovdje ko 6 safe dođemo, evo prvi saf sjede. Ko se na dan džume okupa i porani, ide pješke, ne sa prevoznim sredstvom, i približi se imamu i sluša pomno imama, ne razmišlja ni o čemu drugom, koncentriše se na hutbu, za svaki korak će mu biti upisana godina dana posta i godina dana namaza, noćnog namaza. Godina dana noćnog namaza. Zato naši prethodnici, kada bi išli na svaki namaz, a pogotovo na džumu, gledali bi da prave što je god moguće manje korake. Da bi napravili više koraka. Da bi imali više godina posta i više godina noćnog namaza. Sva ova djela, Allah najbolje zna, nije teško ostvariti na dunjalu. Osim onog prvog, iskrenost, jel tako? Ali ova djela i tekako će biti vrednovana
teška sutra na vagi vjernika na ahiretu. Zatim bdijenje na Allahovom putu, ribat, u borbi na Allahovom putu, ko provede jedan dan, jednu noć stražareći, ima nagradu, kako je došlo u hadisu Selmana al-Farisija radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko bude čuvao stražu na Allahovom putu jedan dan i jednu noć, to mu je bolje od mjesec dana posta i mjesec dana noćnog namaza. To mu je vrednije, to mu je bolje od mjesec dana posta i mjesec dana noćnog namaza. Zatim, deseto djelo. Da vidimo ko će ponoviti. Ne imam nikakvih mirisa da podijelim. Nismo više šafije, ne pamtimo. Deseto djelo, čvrsta odluka. Koliko je naša vjera lijepa, nema bolje vjere. Čvrsta odluka da će čovjek ustati na noćni namaz. Da čovjek naveče zbog te želje da klanja noćni namaz u tim najboljim vremenima, u zadnjoj trećini noći, kaže ja hoću da ustanem tada. I čvrsto odluči, i navije sahat, poduzme sve, ne znam ako žena ustaje, ako ustaju djeca, ako ja ne bi ustao, probudite me i slično, poduzme sve, pa ga san slada ipak. Ne ustani, ne zazvoni sahat ili zazvoni, ugasi ga, žena možda prespava i slično. Stoji u hadisu ko čvrsto odluči da će ustati na noćni namaz, klanjati noćni namaz, pa ga njegova dva oka savladaju, spava sve dok ne osvane, sve dok ne nastupi sabahsko vrijeme, bit će mu upisano ono što je nanijetio. A san će mu biti sadaka od Allaha. Biće mu upisano kao da je klanjao noćni namaz. Ko čvrsto odluči i poduzme sve, sahat i ostalo, biće mu upisano ono što je nanijetio. A sam će mu biti sada kao da Allah. I 11. djelo, što bi trebalo sve nas zainteresovati da dolazimo i na ovo mjesto ili na neko drugo mjesto i da učimo vjeru. Podučavanje svemu ovome drugoga. Podučavanje svemu ovome drugoga imaš vrijednost noćnog namaza. Kada podučiš druge noćnom namazu i svemu ovome što ima vrijednost noćnog namaza, imaš i ti vrijednost noćnog namaza. Jer je došlo općenito u hadisu, onaj koji ukaže na dobro poput i onoga koji ga i uradi. Onaj koji ukaže na dobro ima nagradu kao i onaj koji ga je uradio. Bez da se njemu, tome koji to uradio, to djelo išta umanji od nagrade. Zato ćete vidjeti zašto se toliko vrednuju učenjaci, oni koji nose islamsko znanje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zašto su na posebnom mjestu? Oni imaju sevape svih drugih. Što god, kogod te poduči nekom propisu, što god radiš, dokle god radiš po tom propisu, njemu kapa. Dobra djela, idu. Ha. Reci. Ja sam cijel da kažem majstvo, kako se zove, ja mislim da je to Adis Allah najbolji. Ko provede mu jedan rad, kako se zove, u borbi na Allahovom putu, da se lebe pri 60 godina i bade. Ne znam što to. Ne znam. Sad govorimo o noćnom namazu. Hoće li neko ponoviti? Ha? Hoće li na kraju? Na kraju ćemo sve ponoviti. Da, ne dulje u mnogo. Sedmo djelo. Dakle, šesto djelo je bilo djela koja imaju vrijednost noćnog namaza. Sedmo djelo je da čovjek mnogo uči Allahovu knjigu, Kur'an. Pogotovo da pamti hifza. Jer je došlo u hadisu da čovjek za svaki proučeni harf iz Allahove knjige, iz Kur'an i Kerima, ima 10 dobrih djela. 10 sevapa za svaki harf. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ja ne kažem da je elif lam mim jedan harf, znači elif harf, lam harf i mim harf. To kažeš elif lam mim, imaš 30 sevapa. Zato je učenje Kur'ana, Allahove knjige, djelo koje će biti posebno teško na sudnjem danu, na vagi. Nismo ni svjesni. Zato u makojim godinama bio, trudi se da se podučiš Allahove knjizi, da učiš Allahovu knjigu. Ako možeš i arapski jezik, da bi razumio Allahovu knjigu, onda najbolje. Čovjek za svaki proučeni harf. Sura Al-Fatiha, koliko ima harfova? Ha? Ne interesuje vas. Abdullah ibn Mas'uda, znate po čemu? Radi Allahu ta'ala. Po čemu je bio poznat Abdullah ibn Mas'ud? Teške noge. Da. Jedne prilike kada se Abdullah ibn Mas'ud ispeo na stablo, rak, da uzme, da otkine sebi misvak, pa se ispeo, a dole drugi bili ispod drveta, pa je vjetar puhnuo i otkrile se njegove, što naši kažu, cjevanice, jeli, potkoljenice. Pa se nasmijali.
Allahov poslanik alejhi salatu vesselam vidio ih, smiju se, kažu bima tadhakun, zašto se smijete, pa su pokazali na cjevanice. Kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, one će biti teže na vagi od brda Uhud. Ove cjevanice, ove potkoljenice će biti na vagi na sudnjem danu teže od brda Uhud. A Abdullah ibn Mas'ud, za njega je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko želi da uči Kur'an onako kako je Kur'an objavljen, neka ga uči kao što ga uči Abdullah ibn Mas'ud. Odnosno u hadisu je došlo Ibn Umi Abd, tako su zvali Abdullah ibn Mas'uda. Pa je Abdullah ibn Mas'ud rekao, ja ne mogu da postim, jer kada postim ne mogu da učim Kur'an, a ja mnogo volim da učim Kur'an. Ja više volim da učim Kur'an nego da postim, dobrovoljni post, zato ja neću postiti. Allah najbolje zna, ali zbog te njegove žudnje za Allahovom knjigom i za hizmetom, pored ovoga, što je mnogo učio Kur'an i davao prednost učenju Kur'ana na dobrovoljnim postom, a dobrovoljni post, u hadisu je došlo da je čovjek upitan, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam upitan o čovjeka o najboljem dijelu, pa je rekao, na tebi je da postiš, doista ništa nema ravno, slično postu. Stoji u hadisu. Pojedini islamski učenjaci kada govore o najboljim dijelima na dobrovoljnim, zbog ovog hadisa jedni islamski učenjaci kažu post. I nama je poznato iz hadisa Kucija da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, fa innehu li wa nerzi bihi. Doista je post radi mene, ja za njega posebno nagrađujem. Post i tekako ogromno djelo. Posebno biti vrednovan, kaže Abdullah ibn Mas'ud. Kur'an, Kur'an. Pored toga što je mnogo volio Kur'an, zbog te ljubavi također za Kur'anom, znao je gdje je svaki kur'anski ajet objavljen. Gdje je svaki kur'anski ajet objavljen? Koliko mi izmetimo Allahovu knjigu? Koliko mi učimo Allahovu knjigu? Jesmo li mi to, smijemo li spomenuti, kao pojedini ashabi zauzeti? Pojedini ashabi su bili zauzeti. Poznato je čime, pa nismo mogli da uče Kur'an. Jesmo mi time zauzeti? Nismo vola. Čime smo mi to? Šta nas to spriječava da učimo Allahovu knjigu? Allahov govor. A kao što kaže Abdullah ibn Mas'ud, koji se najviše družio sa Allahom knjigom, Osman radijallahu ta'ala, onaj koji tvrdi da voli Allaha, neka se okuša sa njegovom knjigom. Onaj koji tvrdi da voli Allaha, neka se okuša sa Kur'an i Kerimom. Ko tvrdi da voli Allaha, najbolji pokazatelj, najveći pokazatelj da je tvoja tvrdnja istinita, jeste druženje sa Allahom knjigom. Koliko se družimo? Koliko smo danas sjedili sa Kur'an i Kerimom? Učili ga. To je najbolji dokaz da Allaha volimo i također jedno od dijela sa kojima se postiže ogromni sevapi. Ogromni sevapi. Jeli? Na sudnjem danu. Zatim, osmo dijelo, sadaka. Sadaka. Došlo je u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko udijeli sadaku, milostinju, koliko je jedna datula, koliko je jedna datula iz lijepog imetka, a doista Allah ne prima osim lijep imetak, jer je Allah lijep i voli lijepo. Ko udijeli sadaku, koliko je jedna datula, temr, iz lijepog imetka, Allah ne prima osim lijep imetak, Allah subhanahu wa ta'ala tu njegovu sadaku prihvati svojom desnicom, pa ta sadaka narasta u njegovoj desnici koliko je brdo Uhud. Sadaka, milostinja. Kao što je rekao Jalla Vala, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah poništava kamatu. Ne dozvoljava da čovjek okoristi se od kamate. Dok od sadake, Allah subhanahu wa ta'ala korist sadake uvećava. Kada bi čovjek uzeo i proučavao koristi sadake i dokaze koji govore o njom, našao bi mnoge dokaze. Kaže Omer radijallahu ta'ala, dobra djela se nadmeću i nadmeći će se na sudnjem danu, pa kaže svima sadaka, džaba vam, ja sam od svih polja. Sadaka. Pogotovo kada bude iskren nijet da udjeliš tamo gdje te niko ne vidi, tamo gdje je najpotrebnije, jeli? Ako Bog da, imat ćeš i ogromnu vrijednost te sadake. Dakle, to je osmo djelo sadaka. Zato, dakle, zbog ovog hadisa i brojnih drugih, dakle, koji govori o vrijednosti sadake, nemojmo ništa ni podaštavati. Što god možemo da dadnemo, da udijelimo, od čega drugi imaju korist, nemojmo, iako to bilo malo, nemojmo ni podaštavati. Sjećate se onog hadisa Ajše radijallahu ta'ala anha, koja pripovijeda taj slučaj, da joj je došla miskina, žena siromašna sa dvije curice. Odavno nisu ništa jeli. Pa je zatražila, pa Ajša radijallahu ta'ala anha, supruga u kući predsjednika države, ne nalazi osim tri datule.
pa je joj dala tri datule, a ona uzme ćerkici sa desne strane jednu datulu, s druge, s lijeve strane drugu datulu, dok je dala na desnu i na lijevu stranu, podigla onu treću do svojih usta, a one već gledaju. One pojele svoje i gledaju onu treću. Nisu jele dugo, gladne, pa gledaju onu treću majčinu, a i majka gladna kao i ćerkice. Pa hoće ona da pojede, pa gleda, uzme prepolovi i dadne i na desnu i na lijevu stranu. Kaže Ajša, taj me slučaj zadivio. Pa kada je došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ispričala sam mu taj događaj. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, to pola datule uvelo ju je u džennet. U drugom rivajetu, to pola datule sačuvalo ju je džehennemske vatre. Pa je tada rekao, čuvajte se džehennemske vatre makar sa pola datule. Nemojmo ništa ni podaštavati. Čuli ste na početku, dinar pretekao 1000 dinara, dirhem pretekao 1000 dirhema. Čovjek nema mnogo, ima koliko ima, ali daje. Ali daje, radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, koje je deveto djelo? Deveto djelo, dobra djela koja imaju nagradu udjeljene sadake. Dobra djela koja imaju nagradu udjeljene sadake. Vidjeli smo koliko je otprilike, vidjeli, nemamo kada jel, da spominjamo sve te hadise i dokaze, koliko je vrijedna sadaka. Zatim, čovjek nije u mogućnosti da dadne sadaku. Ima koliko ima, ali potrebno mu je za nešto drugo. Ako lijepo pozajmi svome bratu, odnosno, došlo je u hadisu, ko dva puta pozajmi, kao da je udjelio sadaku. Ko dva puta pozajmi? Pozajmiš bratu, brat vrati, samo što ti je vratio, on treba opet. Pa kada je samo drugi termin? Samo drugi termin mi napravi, a to mi treba opet. Ko dakle dva puta udijeli, kao da je dao sadaku. Dakle, lijepa pozajmnica ima vrijedno sadake. Zatim, da odgodiš rok bratu prezaduženom koji ne može da ti vrati, krpi, da ti nekako vrati na taj datum, da mu odgodiš, vidiš čovjek ne može da vrati, da mu odgodiš, ima to nagradu vrijedno sadake i to posebne sadake. Došlo je u hadisu kada čovjek odgodi rok, datum vraćanja duga prezaduženom onome koji nije u mogućnosti da vrati lahko, za svaki dan koji je produžio, piše mu se sadaka. Za svaki dan. Onaj koji je imućan, može svaki dan da udjeljuje sadaku, a da ništa ne daje od svoga imetka. Da pozajmi drugima, pa kad dođe vrijeme da vrate dugove, on produži im i svaki dan ima sadaku. Ništa nije udjelio od svoga imetka, a svaki dan ima sadaku. Zatim deseto djelo, koje je posebno vrijedno kod Allaha subhanahu wa ta'ala, a to je izdržavanje svoje porodice. Izdržavanje svoje porodice. Trošenje svoga imetka na svoju porodicu. Poznat vam je hadis. Došlo je u hadisu 4 dinara. Dinar koji se potroši na Allahom putu, u borbi na Allahom putu, da se dadne u borbu na Allahom putu. Dinar s kojim se kupi i oslobodi rob. Dinar s kojim se pomogne siromah, koji se udjeli siromah. I dinar koji se udjeli na svoju porodicu, najvrijedniji, najteži kod Allaha subhanahu wa ta'ala je ovaj dinar koji se udjeli na svoju porodicu. Vrijedniji i teži kod Allaha od borbe na Allahom putu, da se dadne za borbu na Allahom putu, da se nahrani siromah, da se pomogne siromah ili dakle da se oslobodi rob. A poznato nam je koliko su vrijedna i ova djela. Najvrijedniji dinar jeste dinar koji se dadne na svoju porodicu. U drugom hadisu je došlo da je dosta čovjeku grijeha da zapusti izdržavanje onih koji je obavezan izdržavati. Da ostavi izdržavanje onih koji je obavezan izdržavati. Svoju suprugu, svoju djecu, svoju babu, svoga babu, svoju majku. Da čovjek zapostavi izdržavanje, dosta je čovjeku grijeha da ga upropaste, da ga unište. 11. djelo. Brzinu, koliko je ostalo da ja cijetim? Tu je. Provođenje noći kadra, lejletul kadru i badetu. Poznato nam je i sura El Kadr, da je Allah dželle vala rekao lejletul kadri hayru min elfi šehr. Min elfi šehr. Lejletul kadri hayru min elfi šehr. Noć kadra vrijednija je od 1000 mjeseci, drugih mjeseci u kojima nema noći kadra. Ali ne samo noć kadra kao kadra, kao noć, već noć kadra koja se provede u ibadetu. Vrijednije mu je da tu noć kadra provede u ibadetu nego 1000 drugih mjeseci u kojima nema noći kadra. A dakle, nastojati tražiti tu noć kadra u zadnjih 10 noći
neparnih noći, pogotovo jeli mjeseca Ramazana, i itekako je vrijedno. Zatim, zikr, spominjanje, veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala, sve su ovo lahka djela, ali kod Allaha subhanahu wa ta'ala posebno teška. Pa je došlo u hadisu, hadisu s kojim je Imam Buharija završio svoj sahih, je li tako? Kelimetani, hafifetani alel lisan, thaqiletani alel mizan, habibetani alel rahman. Dvije riječi koje su lahke na jeziku, teške na mizanu, na vagi, i drage svemilosnom. Ar-Rahmanu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim. Te riječi će biti itekako teške na mizanu. Zatim je došlo u hadisu da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu selam, at-tuhuru šatrul iman. Čistoća je pola imana, pola vjere. Da vodiš računa o svojoj čistoći, svakako i tijela, ali prije svoga o čistoći svoga srca. Čistoća i srca i tijela je pola imana. I čistoća od grijeha je pola vjere. Treba čovjek da se kloni grijeha i da čini dobra djela. U tome je vjera. Da činiš dobra djela i da se ostaviš grijeha. Pa čistoća od grijeha, koji uništavaju srca i tvoje tijelo, dakle u tome je pola vjere. Zatim kaže walhamdulillahi tamla'ul mizan, a riječi alhamdulillah ispunjavaju mizan. Ispunjavaju mizan. Koliko je vrijedno govoriti ove riječi. Ovo nije moj telefon, pa znam. I brojni drugi hadisi u kojima se spominje koliko je vrijedno zikriti. Poznat vam je hadis Džuajrije radijallahu ta'ala anha, spominje se da ju je Allahov poslanik alihi salatu sam nakon sabaha ostavio kako zikri. Kako zikri. Pa vratio se u kuću i dalje je zatekao kako zikri. Pa kaže da si na tom mjestu, dakle nakon sabah namaza, izgovorila ove riječi tri puta, bilo bi ti vrijednije od svog tog zikra kojeg si zikala. A te riječi su subhanallahi wa bihamdihi adede khalqihi wa rida nefsihi wa zinete aršihi wa midade kelimati. Neka je slavljen čist od svake manjkavosti i hvaljen Allah. Koliko? Adede halqihi. Onoliko koliki je broj njegovih stvorenja. To zna jedino Allah. Koliko još? Onoliko koliko je on zadovoljen. Koliko još? Onoliko koliko je težak njegov arš. Koliko još? Onoliko koliko je potrebno tinte da se ispišu njegove riječi. Neka je slavljen i hvaljen Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kaže tri puta nakon sabah namaza ove riječi, ima ogromnu vrijednost. Imaće sutra ogromnu vrijednost za to na sudnjem danu. 13. djelo strpljenje. Allah subhanahu wa ta'ala za strpljenje posebno nagrađuje, kao što je rekao u suri Zumer, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Dakle, doista samo strpljivi će biti bez računa nagrađeni. Bez računa nama poznato Allahu subhanahu wa ta'ala, ali skriven je od nas da bi se ukazalo na njegovu veličinu, ogromnu veličinu za strpljenje. Zatim naći ćete 14. djelo. Sva ona djela za koja se kaže u hadisima da ih Allah voli, da su Allahu subhanahu wa ta'ala najdraža. I brojna su takva djela. Vjera u Allaha, vjera u Allahovog poslanika alihi salacom, traženje da se čini dobra djela, ostavi loša djela, obavljanje namaza u njegovo vrijeme. Kada je upitan Allahov poslanika alihi salacom o najboljim djelima, rekao je as-salatu ala vaktija, namaz u njegovo vrijeme. Zatim došlo je u hadisu da je Allahu najdraži korak. Allahu je najdraži korak kojeg vjernik napravi da popuni saf, da popuni prazninu u safu. Allahu najdraži korak. Dakle, ovo je jedno od Allahu posebno dragih dijela. I zbog toga će biti posebno teško, jer čuli ste u hadisu Habibe, Tani ila Rahman. Te riječi su itekako drage svemilosnom. I bit će zbog toga i teške na vagi. Pa sve ono što je drago Allahu, zato će Allah subhanahu wa ta'ala posebno i nagrađivati.